3, 2, 1, evo nas u novom videu. Nikola Kalinić više nije sportski direktor Hajduka. Danas u 18 sati 11 minuta izašla je službena vijest na Hajduk.hr i Nikola Kalinić je smijenjen. Evo, zanima me vaše mišljenje, napišite u komentaru, a ja ću vam ukratko pročitati pa da vidite o čemu se radi. Dakle, Nikola Kalinić od danas više nije sportski direktor Hajduka nakon što je klub odlučio raskinuti suradnju s njim. Funkciju prvog čovjeka struke preuze krajem svibnja ove godine naslijedivši Nikoličiusa. Kaže predsjednik uprave Ivan Bilić. S Nikolom smo se razlišli nakon završetka prijelaznog roka imajući u vidu ono što je najbolje rješenje za klub u ovom trenutku. Zahvaljujemo što je prihvatio ovu ulogu u teškom trenutku te jako poštujem njegovu emociju koju iskazuje prema Hajduku. Odluku smo priopćili treneru Gennaro Gattuso kojim je kao i svima u klubu u sljedećih nekoliko dana glavni cilj maksimalno se fokusirati na predstojeći derbi kako bi momčad imala što kvalitetniju fizičku i mentalnu pripremu. Budući da se radi o izuzetno važnoj poziciji, tijekom sljedećeg tjedna predstavit ćemo novog sportskog direktora i sportsku strategiju kluba za koju smatramo kako je dugoročno jedina ispravna za Hajduk, kazao je predsjednik uprave Ivan Bilić. Nikoli Kalinići još jednom zahvaljujemo na svemu, te mu želimo puno sreće i uspjeha u nastavku karijere. To je, dakle, službeno od Hajduka. Evo, ako ste uspjeli napisati, recite, evo ga, između ostalog, i tko bi trebao biti taj novi sportski direktor kad je već došlo do toga. Evo, možda se malo samo referirati na ovo u teškom trenutku, s početka ovog teksta. Mislim, u Hajduku je već 20 godina teško. Teški trenuci su u Hajduku već traju 20 godina. 20 godina nismo ništa napravili. Ako su već mislili ono nešto napraviti i kad su ga već stavili Nikolu za sportskog direktora, onda su trebali nešto i možda ga malo i duže istrpiti. Ovako je opet neplanski potrošen. Još jedan na funkciji, ovog puta na funkciji sportskog direktora. Inače, Hajduk je ono valjda rekorder sa trošenjem svojih mladih trenera. Ako ćemo ići u povijest, pa idemo samo malo nedavno. Ono. Sjećate se Karoglana, Ivankovića, to su treneri koji su možda i dobri treneri, ali su prebrzo su dobili priliku biti prvim trenerima Hajduka. Ovo sa Kalinićem je meni onako, evo, meni je jako žao. Uopće, ja nisam nešto bio i previše za to, za njegov dolazak, ali već kad si ga stavio, znači nakon 4 mjeseca ga skidaš zbog toga što nemaš rezultate, možeš reći, ok, nisi nikog doveo, ono, možeš mu prebaciti svašta, ali stari moj, ono, znači, 3 dana pred utakmicu, evo kad je, utakmica u petak sa Dinamom, ponavlja nam se opet ista situacija. Sjećate se situacije sa Perišićem kad je nakon Lokomotive i Kiksa Gennaro Gattuso ono lagano popizdio i rekao da, evo, da s Perišićem više ne može doći, da ovo ono, i tu je sve puklo i onda se digla velika halabuka, a to je bilo pred utakmicu sa slovačkim Ružom Berokom zbog kojeg smo vrlo vjerojatno zbog tih svih tenzija i ispali. Ne bih htio prezivati sad nekakvu ono, karmu koja bi se možda i mogla sad ponoviti sa Dinamom, ali tajming je užasno loš. Zašto to Hajduk radi, ja stvarno nemam pojma. Evo. Znači, ne mogu vjerovati da se stalno ponavlja iste greške. Evo, recite o tom tajmingu, recite o tome što mislite, tko bi trebao doći. I ono što me jedino nakon ovog svega brine, što je to rekao predsjednik uprave, a s obzirom na tekst i s obzirom na način kako je to izveo, mislim da ono, predsjednik Bilić nekako nije sposoban da to napravi. Nekako subjektivni, moj osjećaj je da neko drugi stoji iza toga. A taj neko drugi je, naravno, onaj koga je postavio za predsjednika Hajduka. Eto, to je moje mišljenje. Vi ste svoje vjerojatno već i napisali, tako da, evo, ovo je bio još jedan mučačov monolog. Vidimo se u sljedećem. Bye, bye.